U emisiju Vrijeme je za goste. Ovaj tjedan stiže Emina Bajtarević, koju je nesvakidašnji talent, trbuhozborstvo, proslavio u cijeloj regiji u natjecanju Super Talent Hrvatska, u čijoj je zadnjoj sezoni osvojila visoko drugo mjesto. Emina je inače glazbenica i asistentica na fakultetu u Zenici s magisterijem u Oslu. Kako je otkrila ovaj talent, koliko je trebalo vježbe do onog prvog nastupa, te kako su na njega i uspjeh na supertalentu reagirali kolege i studenti na fakultetu, otkrit će u razgovoru sa Snježanom Delić ovaj četvrtak o 21 sat.